Pa Hrvatska će pobijediti, naravno da je Hrvatska nogometna reprezentacija najveći promotor naše domovine i da je cijeli narod hrvatski uz našu reprezentaciju, tako da danas moramo biti uz reprezentaciju i pobijedit će Hrvatska, naravno. Rezultate gledate, organiziramo neku klubu ili? Pa žao mi što nisam u Sinju, evo volio da sam u Sinju, međutim evo danas je proračun, pa sam ovdje, ali evo, bit ću tu, ne znam, ne bit ću bar stoko, evo. Prognoze neke? Pobjeda Hrvatske. Rezultat? Nebitno, pobjeda Hrvatske. Pa šta se na to? Loš sam prognozor, prognozijer, pa evo. Da, popodne, kao što ste rekli, tu ste zato što se raspravlja o proračunu, možete li vidjeti kratko ocjenu tog što su predložila vlada Andreja Plenkovića, i samo ove činjenice da se tijekom popodnevnim satima raspravlja o najvažnijem dokumentu. Pa mislim da je to više, da je način na koji proračun se raspravlja danas poslije utakmice koji će biti fokus cijeli na utakmicu naše reprezentacije više nego sramotno, podlo i licemjerno, prije svega prema građanima Republike Hrvatske, govorimo o najvažnijem dokumentu naše, u državi. Prema tome, smatram to sramotno, sakriva se u popodnevne sate kada je vrijeme govora o državnom proračunu. Mora i biti sram, jer toliko imamo problema, toliko imamo onoga što bi trebalo proračun unijeti, ali možda i promijeniti. Danas imamo na Banovini ljude koji još uvijek spavaju u šatorima. To oni ne žele da se čuje, da se čuju takvi prijedlozi, ili da je na primjer u Dalmatinskoj Zagori ljudi izumiru naši krajevi Dalmatinske Zagore, Like, Gorskog Kotara, gdje nemamo nikakvu, ama baš nikakvu infrastrukturu da ta područja ostanu mladi ljudi. Ukrajinski vojnici u Hrvatskoj obuka, vidjeli smo jučer, predsjednik je odbio razmatrati uopće zahtjev ministra Banovića, kao kako nije ovlašten za to, kako ćete se postaviti ako dođe u Sabor? Ja ne znam odakle to junaštvo u Banovića ministra obrane, u ovoj hrvatskoj vladi, mi preuzmemo sav teret rata u Ukrajini. Druge države se ne oglašavaju, međutim mi smo jedini tu specijalci. Očito će voditi obuku, vjerojatno, Ante Bač Bačo, Grlić Radman, Andrej Plenković, on će vjerojatno biti instruktor. Pa nemojte da se rugaju sa Hrvatskoj i nemoj da rade metu od hrvatskoga naroda. Hrvatski narod treba pomoći onima koji su ugroženi u ratu, treba dati humanitarnu pomoć, treba sve učiniti. Međutim, da mi budemo predvodnici nekakve borbe u ovome ratu je više nego stavljanje mete na hrvatski narod. U proračunu bi se trebala naći stavka jamstva, gdje bi se također i našla neka sredstva za eventualnu pomoć Ukrajini, ako zajednički fond na razini Europske unije ne bude bio dovoljen. Što mislite? Opet je Hrvatska tu, biće, opet tu Hrvatska preteča. Najprije se hvali da će naoružati 4 brigade ukrajinske vojske, ministar javno to govori. Kada da će on dobiti rata, ne more natkriti, osim potok u Sinju, to je mali potok, trebamo riješiti jedan problem. Hrvatska vlada, oni su preuzeli inicijativu da će oni riješiti sve probleme. To su ozbiljne stvari, ozbiljne teme gdje treba pomoći onim najugroženijim, svakodnevno pomažemo u svom gradu Sinju, ljudima koji dolaze kao izbjeglice iz Ukrajine. Međutim, preuzeti ulogu, mi u ovome ratu, kao da smo mi ključni faktor, je više nego nerazumno, neracionalno i naš narod stavlja u metu.